Nagrađivana redateljica Ines Pašić rođena je u Mostaru, ali je karijeru ostvarila u cijelom svijetu gdje je prepoznata po svom inovativnom pristupu kazalištu. Takva bi trebala biti i predstava o nježnosti. Svježa, moderna i inovativna. Tu sam predstavu dugo nosila u sebi i tražila sam gdje i kako s kim da je napravim i mislim da se desilo ono najbolje. A to je da predstavu radim u mom gradu, u pozorištu u koje sam dolazila kao dijete. Ines Pašić u cijelom svijetu priznata i poznata, a evo našla je na našu veliku sreću vremena da radi i u našem pozorištu svoju premijeru, predstavu o nježnosti koja je u svakom slučaju veliko osvježenje za teatarski život ne samo Mostara, nego i ovih prostora. U predstavi igra troje mladih mostarskih glumaca, Nina Popović, Igor Vidačković i Ali Kameraksoj. Redateljica ističe koliko je sretna što može raditi s mladim ljudima kojima može prenijeti svoje znanje i iskustvo. Jako mi je zanimljivo da smo radili posebne neke scenske tehnike kao što su stvaranje tjelesnih i ritmičkih figura, animacije, predmeta i sve to išlo nekako kao kroz neku muzičku podlogu koja te konstantno pokreće na neki drugačiji način. O procesu ove predstave ja bih rekao da je to bio jedan visceralni puls koji nas je konstantno gonio i od nas tražio da sebe konstantno predajemo u to. Ines Pašić živi i radi u Peru, a o nježnosti je odlučila progovoriti upravo zato jer je ona sve manje prisutna u današnjem svijetu. O nježnosti je splet scena i života u kojima nježnost tragikomične situacije preobražava u katarzično teatarsko iskustvo. Premijera prve neverbalne predstave o nježnosti bit će odigrana 16. siječnja 2020. godine u 19 sati.